Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, dok se oko Isusa gurao narod da čuje riječ Božiju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Spazi dvije lađe gdje stoje uz obalu, ribari bili izišli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa, bila je Šimunova, pa zamoli Šimuna da malo otisne od kraja. Sjedne te iz lađe poučavaše mnoštvo. Kada dovrši pouku, reče Šimunu, izvezi na pučinu i bacite mreže za lov. Odgovori Šimun, učitelju, svu smo se noć trudili i ništa ne ulovismo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše tako da uhvatiše veoma mnogo riba, mreže im se gotovo razdirale. Mahnuše drugovima na drugoj lađi da im dođu pomoći. Oni dođoše i napuniše obe lađe, umalo im ne potonuše. Vidjevši to, Šimun Petar pade do nogu Isusovi govoreći, idi od mene, grešan sam čovjek, Gospodine. Zbog lovine riba što ih uloviše, bijaše za zapanjio on i svi koji bijahu s njime, a tako Jakov i Ivan, Zebedejevi sinovi, drugovi Šimunovi. Isus reče Šimunu, ne boj se, oca ćeš loviti ljude. Oni izvukoše lađe na kopno, ostaviše sve i pođuše za njim. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, mi koji imamo naviku zbog svog osobnog razloga češće dolaziti na svetu misu, vraćajući se sa ovih svetih mjesta u svoju stvarnost, obitelji i zajednice u kojoj živimo, radimo, jesmo, primjećujemo niz ljudi koji zbog svog razloga nisu s nama. Ne pridružuju se našoj navici, našoj potrebi, našoj želji doći pred lice Gospodnje. Jedno od čestih pitanja mnogih vjernika, članova obitelji je kako potaknuti nekoga unutar svoje obitelji, unutar svoje zajednice, doći na misu, doći u crkvu. Netko će pomisliti da je zato potrebna neka posebna molitva. Netko će pomisliti da je zato potreban razgovor sa svećenikom. Netko će pak pomisliti da je osoba koja sustavno odbija doći pred lice Božije u velikim poteškoćama, pa je možda potreban neki posebni, specifični zahvat. Možda smo nekad u pravu. Možda zbilja te misli, te pretpostavke imaju utemeljenja. No pokušajmo promatrati upravo u današnjem evanđelskom odlomku kako to Gospodin radi. Prolazi li Gospodin svojom zemljom prozivajući ljude na njihove propuste? Nije. Ne proziva ih. Je li to znak da nije zainteresiran za njih? Ne, upravo suprotno. Gospodinov način pristupiti čovjeku nikako nije uvjetovan nekim naredbama, nekim odredbama, ili bi se čak usudio reći ucjenama. Gospodin jedino što čovjeku može ponuditi je ako hoćeš dođi, ako hoćeš priključi se, ako hoćeš sudjeluju. I ako želiš zbilja sudjelovati biti, onda znaj da ipak postoje neke stvari po kojima bi se trebao ravnati. Postoji neki način po kojem bi zbilja tvoje sudjelovanje u zajedništvu vjere
ne bio samo neki vanjski čin, neki uobičajeni čin, nego da taj trenutak postane čin vjere, čin koji te oblikuje, čin koji te čini drugačijim čovjekom. Pogledajmo ovaj trenutak u kojem Gospodin pomalo tiho, stidljivo pristupa svojim prvim učenicima. Kao da mu nije bit doći do tog Šimuna, nego poslužiti se njegovom barkom kao nekim pogodnim mjestom od kuda bi mogao lakše propovijedati okupljeno mnoštvo. Dakle, Isusa već prati određeno mnoštvo, a on dolazi do Šimuna koji nakon bezuspjesne noći u kojoj ništa nije ulovio, pomalo mrzovoljno ili zabrinuto pretresa mreže. Ide razriješiti ono što je zamršeno i potom vratiti se u svoju stvarnost, pitajući se kako će dobiti rješenje za svoja problema. Jer ako ne donese kući ribu, čime će obitelj prehraniti? Čime će porez platiti? Čime će niz drugih situacija riješiti? Brige koje ima Šimun Petar, brige su, brate i sestro, naše svakodnevnice u kojoj pokušavamo pronaći neki izlaz, ali nekad isto tako bezuspješno zaključimo da je možda i Bog digao ruke od nas. No Bog, brate i sestro, ako i ti malo vjere imaš, shvatit ćeš, ne diže ruke od čovjeka. Ali ne radi na način kako čovjek očekuje, nego pristup Božji čovjeku je daleko tiši, gotovo neprimjetljiv. Ne treba nas čuditi da u trenucima kada se naše misli usmjeruju kako doći na svetu misu, istovremeno imamo masu ljudi koji će svoje misli preusmjeriti kako radije doći na kavu ili u kladionicu ili jednostavno prošetati ili jednostavno spavati. Svatko u tom trenutku pronalazi nešto što mu je bitnije. No mi bi se trebali prvenstveno zapitati ili razlog zbog čega dolazimo na misu, prvenstveno želja biti blizu Gospodina ili samo preduvjet po kojem ćemo se možda popodne hvaliti govoreći ja sam bio na misi, a ti nisi. Upravo taj čin, moramo biti svjesni, nije čin našeg Gospodina. On ne radi nešto da bi se tim hvalio. On radi i ulaže kako bi odgovor onih u koje ulaže bio slobodan, potvrdan sa željom. Nakon što je Isus dovršio svoju pouku, u kojoj je sigurno na pasivan način sudjelovao Šimun osluškujući, niz stvari u kojima se mogao i nasmijati, u kojima je mogao biti ogorčen, ali u kojima je mogao i stati i promisliti o stvarima koje Gospodin govori. Nakon te pouke, kada se mnoštvo pomalo razišlo, kada je, kako bi netko rekao, završila neka predstava, Gospodin se okreće Šimunu i nudi mu nešto što je zbilja gotovo nemoguće. Kaže, izvezi na pučinu i baci mrežu. Jedan stolar, kad tumači kako bi trebalo ribariti jednom ribaru, zbilja u ljudskom mjerilu postaje besmisleno. Ali ovdje se ne radi o običnom stolaru, niti o običnom trenutnom ribaru. Ovdje se radi o Gospodinu koji se obraća svom prvaku apostola. Što znači ta rečenica, brate i sestro? Mi ćemo nerijetko svoje želje ili svoje potrebe predstavljati Gospodinu kao nešto bitno, a Gospodin će nam rješenje nuditi na nama neprihvatljiv način. Način u kojem će se očitovati razina spremnosti u vjeri sudjelovati. Ulagati u nešto u što bi mogli unaprijed reći da je besmisleno. Nešto u čemu bi mogli reći, znaš Gospodine, ti možeš svoj posao bolje raditi, ali pusti meni moju stvarnost da se u njoj koprcam kako znam i umijem. No gle čuda,
Početak obraćanja ili mijenjanja smjera Šimuna je bio upravo u njegovoj neočekivanoj reakciji. On istina kaže učitelju, sustvo se noć trudili, ništa ne ulovismo, ali tvoja riječ mi je toliko jaka da ću pokušati. Koliko nas puta, brate i sestro, Gospodin potiče na neko dobro i upravo u onoliko mjeri koliko naša vjera uzvraća na Božju riječ, na Božju ponudu, koliko ta riječ bude imala u našem srcu uporišta, to je početak našeg kršćanskog svjedočenja. Što se događa dalje? Čudo. Usred dana, suprotno svim ribarskim pravilima, uloviše toliko uroda da su im se i laže gotovo prevrnule. To je nešto što biti želja mnogih vjernika uspjeti, dobiti obilje milosti. Ali, brate i sestro, za te milosti se dobro treba uznojiti. I u znoju lica svoga mijenjati svoja pravila, mijenjati svoja očekivanja, mijenjati svoj komod i oblikovati se licu Božijem koji neprestano bdije, trudi se oko čovjeka, dolazi blizu čovjeka i potiče ga. Pokušaj biti bolji, pokušaj biti velik, pokušaj biti moj prijatelj. Čuješ li taj glas, brate i sestra? Čuješ li taj poticaj? Taj poticaj nije poticaj što bi mogli čuti iz nekih određenih parola. To je poticaj Duha Božijega koji nas potiče na dobro i koji nas upozorava na loše. Koja je reakcija Šimuna nakon tog čudesnog događaja? Netko bi pomislio da bi bilo dobro da Šimun zaposli Isusa kao svog stratega, kao svog suradnika, kao onoga koji će mu pokazati gdje ima dobre ribe, po čemu bi mogao čak i otvoriti neku vrstu firme. To je tipični, bezuspješni, vjernički pokušaj po kojem bi Boga zaposlio kao jamca za svoje uspjehe. I to je jedna opasnost vjerničke samodostatnosti. Na način, molit ću ja to i to, već mi jedan put uspjelo, uspjeće mi drugi, treći, četvrti, peti put. A to nije zajedništvo, to je trgovina. A Bog ne želi trgovinu s nama. Reakcija Šimuna je bila potpuno drugačija. On moli Gospodina da ga napusti. Zbog čega? Pred svetosti i pravednosti Šimunu pred očima je njegova grešnost i slabost, nedostojnost. To je onaj slični zaziv koji je izrekao i onaj satnik koji je rekao: Gospodine, ja nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i moj će sluga biti zdrav. Slične riječi i mi govorimo pred samu pričest. Jesmo li svjesni težine tih riječi? No Bog ne vidi samo našu grešnost. Bog ne vidi samo našu slabost. Bog ne vidi samo ono što ljudi tako popaju po nama. Bog u nama vidi kvalitetu. Vidi razlog i pokazuje razlog zbog čega se isplati truditi oko nas. Truditi za naš uspjeh, truditi za naš iskorak, truditi za našu svetost. I potom Šimunu govori: ne boj se, tvoj život nije u razini ribe, ribolova, tvoj život je na razini apostolata, biti nešto više. Ako ti, kršćanine, ulazeći u crkvu ne primjećuješ Božiju providnost po kojom te vidi daleko većim nego što jesi, to je znak da još nisi vidio Božje lice. Nisi osjetio Božju namjeru, a Bog svakoga na takav način dočekuje. I onoga koji se došao moliti u ovu crkvu, i onoga koji je došao znatižno promatrati umjetnine,
i onoga koji pomišlja u nekom trenutku da je zalutao. Svakoga Bog vidi s njegovom kvalitetom zbog koje se isplati boriti, za koju se isplati žrtvovati. I zato nije čudno da smo u drugom čitanju mogli čuti poslanicu svetog Pavla apostola Korinčanima, u kojem on nabraja mnoge uglednike, a na kraju kaže: ja sam najmanji. Ja kojima su ruke krvave bile, ali moj Gospodin nije me vidio u krvavim rukavama, nego me vidio u daleko većoj mogućnosti koju prihvaćanjem ja ostvarujem. E tu smo, brate i sestro, i mi. Onog trenutka kada se osjetiš u Božijim očima vrijedan, onog trenutka kada se osjećiš u Božijim očima potreban, da bi ovaj svijet izgledao bolji, onda ćeš, izlazeći iz crkve, to svjedočiti. I svojim svjedočanstvom privući onoga i onu za koju smatraš da su se udaljili od Boga. Mi ne možemo nekoga privući molitvom, a lošim životnim navikama, nego prvenstveno svojim obraćanjem potaknuti vrijednost zbog kojeg bi nam se neko pridružio, zbog kojeg bi netko rekao: imam brata, imam sestru, neka je hvaljeno ime Gospodnje. Amen.